Hvala, teško je obratiti se ovdje pred dva predsjednika. Predsjednik Andrej Plenković, predsjednik moje stranke, u stvari tri, kao što me dobro upozorio predsjednik Plenković, predsjednica komisije, gospođa Ursula von der Leyen, i predsjednik Čović, koji me je imenovao za sve dužnosti koje znam u životu da odgovorim na ovu izuzetno tešku funkciju, a to je diplomatski riješiti ono što nam je oduzeto. Što nam je silom oduzeto prije više od 20 godina, a za što ste se vi i mnogi od vas borili ovdje. Ja pozdravljam i moju rodbinu i rođake koji žive ovdje, koji su tu u Splitu. Jer ne mogu više biti ni u Mostaru, ni u Bosni i Hercegovini. Bili su na braniku domovine kada je trebalo. Prvo su počeli civili u Pologu. Žao mi je što nisam bila s vama prije par dana u Pologu, mjestu odakle je moj otac, gdje su civili stali i zaustavili tenkove, žene i djeca, i tri dana nisu dali da ide na Split. Lako se zaboravi to. Svojim su tijelima štitili Split i Dalmaciju. Da danas, kada naša predsjednica Ursula von der Leyen dolazi ovdje po drugi put, thank you so much, Ursula, I can call you Ursula because you're a friend, you're a dear friend. On many occasions when we discuss the rights of fishermen, I said the best fish is eaten here in Dalmatia, and you know that. Glavna tema, pozdravim Ivana Slavića koji me upozorio da nam hoće da zabrane loviti ribu. Tako da, ribari moji dragi, nekad se je borilo da se očuvaju živote ljudi, a sada se borimo za ribu u Europskom parlamentu, a zahvaljujući našoj Ursuli sačuvano je pravo i zahvaljujući Andreju Plenkoviću sva ta prava su se adresirala na pravo mjestu za stolom. A ne sa strane, a ne da nas neko drugi ometa i ne da prevodi naše izjave. Ovdje je s nama večeras Borjana Krišto, prva predsjednica Vijeća ministara, Hrvatica. Zahvaljujući predsjedniku Plenkoviću i zahvaljujući onome što je učinio za nas, Vijeće ministara je ostvareno, ali mi i dalje imamo još jedan veliki cilj. Prije puno godina pokojni predsjednik Tuđman, kad je došao u Split, i kad je Knin oslobođen, prije neki dan sam bila u Kninu gdje smo je pozvali dvije divne mlade djevojke da posjetim školu ambasadora Europskog parlamenta i vidjela sam koliko Knin u stvari živi jedan drugi život, jedan puno ljepši život. I kada je došao pokojni predsjednik u Knin, šta je rekao? Šta je sljedeće? Šta je sljedeće, predsjedniče Plenkoviću? Što nam trebate isporučiti? Predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Nekada je to bio Vukovar. Vukovar je danas slobodan. Hrvatska je danas primjer kako se poštuju manjine. Predsjednik Plenković, predsjednik vlade, je primjer kako se objašnjava kako se uvažavaju drugi i drugačiji. Hrvatska je simbol stabilnosti, simbol sigurnosti. Ja neću puno pričati o toj sigurnosti, to će nam reći i predsjednik Plenković, i predsjednik Čović, i predsjednica Ursula von der Leyen, i predsjedateljica Vijeća ministara, ali ono što vam mogu reći, bez stabilnosti u Bosni i Hercegovini, bez Hrvata u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, koji predstavljaju legitimno Hrvate, koji ih biraju, nema sigurnosti ni u Splitu, nema sigurnosti za ljude, nema sigurnosti ni u Europi. I to se dobro objasnilo kada je predsjednik Plenković došao sa Ursulom von der Leyen u Sarajevo i sa Markom Ruteom i gdje su vidjeli koliko je tanka linija sigurnosti. I zato hvala vam, vi koji ste ovdje aplaudirali najviše našem ministru Medvedu. Vjerujem da u srcu osjećate šta znači biti nesiguran i šta znači morati ići braniti svoje
i svoju domovinu. To najbolje zna naš ministar obrane Janušić, koji je meni strašno drag, pošto on... Pošto je on u Mostaru bio u mojim godinama kada je počelo. Ali sada naša sigurnost se brani diplomatskim putem. I zato hvala ministru Radmanu. Sve što je učinio, učinio je srcem i diplomatski. Nema toga da nije Borel stalno govorio čim vidim Radmana, sjetim se Bosne i Hercegovine. I zato i hvala Radmanu, hvala svima. Idemo dalje, idemo do predsjedništva.